i za organizatore manifestacije, s druge strane za kućice koje idu na direktno bidanje, da smo tu na neki način napravili isto jedan iskorak da ti natječaji završe ranije u odnosu na sve prošle godine, kako bi organizatori manifestacije i ugostitelji koji se bidaju za lokacije znali unaprijed dovoljno da li su te lokacije dobili i kako bi imali puno više vremena za pripremu, i vjerujem da će se to vidjeti i u boljoj kvaliteti samih sadržaja koji će biti na tim lokacijama pruženi svim posjetiteljima Adventa. Očekujemo što se tiče prihoda, to je bilo pitanje prošli put, pa ću odmah to na početku riješiti, da me to ne morate pitati kasnije u pitanjima i odgovorima. A što se tiče samih direktnih prihoda grada Zagreba vezano za lokacije koje se iznajmlju za organizatore manifestacija i za same ugostitelje i obrtnike, prihodi će biti negdje planirani oko 480.000 eura, što je 4 puta više, podsjetit ću, nego 2019. godine, kada takvih natječaja bilo nije. Ono što moram reći, to nisu prihodi koje eto tako mi zaradimo i onda odu nešto drugo. Dobar dio, veliki dio tih prihoda ide u Advent, odnosno ide u programe, bilo kroz kulturne ustanove, subvencije gradske koje idu prema svim kulturnim ustanovama, bilo kroz sam program novogodišnji, o čemu ću nešto više reći, zajedno sa turističkom zajednicom, bilo da ide kroz ukrašavanje, tako da ćemo i tu isto tako svake godine raditi sve veći i veći iskorak i zahvaljujući i tim sredstvima. Kad već govorimo o ulaganjima u program i novogodišnjem programu, evo odmah ćemo i danas reći ko će biti glavni izvođač u novogodišnjoj noći, tako da neko zaokružimo cijeli ovaj paket vezan za advent, jer novogodišnja noć je isto tako dio zapravo adventske manifestacije. To će biti Let 3 sa Zagrebačkom filharmonijom. Tako da će to biti jedno doista iznimno iskustvo. Mi smo ih, moram reći da je Let 3 dobivao je pozive širom svijeta da svira na novogodišnju noć. Međutim, mi smo već u veljači, nakon što su pobjedili na Dori, već tada zapravo započeli razgovore da ih bukiramo za novu godinu u Zagrebu. I nismo ni tada mogli anticipirati kako će sve fenomen Mama Š i Eurovizija imati kasnije sljedećih mjeseci. Tako da je sada doista interes za njih ogroman, ali evo, tada smo ih na neki način bukirali. I posebice ova kombinacija sa Zagrebačkom filharmonijom, to će biti jedan doista, vjerujem, spektakl koji vjerujem da mnogi građani Zagreba, ali i posjetitelji neće propustiti, jer na nekim njihovim zadnjim koncertima sam vidio obožavatelji koji dolaze sa Novog Zelanda, Australije, na koncertu u Zagrebu, tako da vjerujem da će toga biti i na novogodišnjoj noći. Ono što bi isto tako rekao u zadnji tren, još jedna stvar koja nije bila na ovim prezentacijama, jer je to još jedna nova suradnja i još jedna nova lokacija, a koju bih volio spomenuti, to je lokacija Cvjetnog trga, odnosno Trga Petra Preradovića, gdje će svake subote za vrijeme Adventa u podne, jer želimo da ti programi ne budu samo večernji programi, nego da ih imamo i što više dnevnih programa. Znači, u podne će biti koncerti od strane izvođača iz Voice-a i njihovih mentora, što je suradnja koju ćemo imati sa Hrvatskom radiotelevizijom. Tako da, i to je još jedan dodatak, vjerujem da će puno posebice naših mlađih sugrađana i posjetitelja u tome uživati, ali ne samo i mlađih, ja vjerujem da ima nas puno koji pratimo Voice i jedva čekamo da počne nova sezona, sad je snimanje, tako da će uskoro, evo, sigurno možeš reći, ne možda možeš odav kako tajno. Mislim da počne sljedeći vikend, tako prikazujem, vidiš. Čak sam pozitiv kad počne prikazivanje na televiziji, znači ne ovu subotu, nego ono tamo. Tako da, evo, to će biti još jedna nova lokacija, još jedan novi bogati program koji vjerujem da će jako puno naših sugrađana i posjetitelja uživati. Evo, mogu reći da sam, što se tiče jedne stvari koje je već Martina spomenula, vezano za Gornji grad. Znači, to je lokacija koja je bila na neki način standardna do sada, međutim, ono što nas s jedne strane veseli je da na Gornjem gradu je obnova doista u punom jeku, znači, na sve strane su skele u punom tijeku i Gornji grad će zablistiti u jednom novom ruhu, ali za advent sljedeće godine. Međutim, sada zbog svih tih građevinskih radova koje provode što državne, što gradske ustanove, nažalost smo morali promijeniti lokacije, ali opet ne na žalost, nego na sreću, jer smo tako otvorili neke nove lokacije koje nisu bile prošle godine, kao što je Istočni trg Bana Jelačića, te isto tako nova pješka zona u Masarikoj ulici, gdje su onda organizatori manifestacije sa ovih lokacija sa Gornjeg grada preseljeni uz njihovu, naravno, suglasnost na ove lokacije.
Ono što me naravno jako veseli jesu ove nove potpuno lokacije kao što je evo Bauman na Mažurancu. Tu se jako veselim zato što nam je dosta starijih sugrađana stalno govorilo kako bi voljeli više sadržaja za njih, a posebice ove plesnjake koje njima fale. I s time smo dosta krenuli i tijekom ljeta na Zrinjevcu i evo sada nastavljamo u tom duhu i na Mažurancu i vjerujem da će jako puno posebice starijih sugrađana, pridružit ćemo im se i mi, uživati u tim plesnjacima, odnosno balu na Mažurancu. Ja veselim i ova nova lokacija na Ribnjaku, to će biti doista sjajno, posebice za djecu, tako da to će biti nezaobilazna lokacija za sve obitelji sa djecem da posjete Ribnjak, odnosno ledene bajke u Ribnjaku. Evo ovaj Petar Svačića kao isto potpuno nova lokacija će biti jedan mirniji Božić, kad ljudi žele malo pobjeći od sve te gužve i buke i imati malo jedno mirnije iskustvo, to vjerujem da će isto tako biti itekako posjećeno. Tako da evo, preko 100 koncerata, kao što ste čuli, nikad bogatiji program koji ćemo, kažem, svake godine sve više nadograđivati, hrpa novih lokacija. I evo, ja sam uvjeren da će Zagrebčani biti zadovoljni koji već računaju da posjete Advent. A evo, iskoristio bih ovu priliku da pozovem apsolutno sve koji se razmišljaju da dođu u Zagreb iz drugih gradova Hrvatske ili iz drugih zemalja, da nemaju šta razmišljati, nego da dođu u ovih 5 tjedana u Zagrebu na Advent. Ja sam uvjeren, apsolutno uvjeren, da sigurno neće se zažaliti zbog toga i da će Zagreb u ovih 5 tjedana za vrijeme Adventa ostati u prelijepom sjećanju. Hvala svima.